Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. Evo što izdvajamo iz današnje emisije. Mali odaziv ljudi na mirnom mimohodu, pravda za sve, otpor sustavu. Tko je odgovoran za trenutno stanje na Marjanu, simbolu grada Splita? U Sinjskoj galeriji Sikirica otvorena izložba vrijedna čak 4 milijuna eura. Dobar dan. U centru Splita održan je prosvjedni skup naziva Pravda za sve, otpor sustavu. Kao reakcija na događaje koji su uznemirili čitavu javnost posljednjih dana. Mirni su mimohodom nastojali upozoriti javnost na spore i neadekvatne reakcije institucija. Povod organiziranja mimohoda stravičan je slučaj trostrukog ubojstva u povijesnoj jezgri Splita prije desetak dana. Iako veliki broj prosvjednika nije htio davati izjave, smatrajući kako njihov akt prosvjeda sam govori za sebe, s nekima smo ipak uspjeli porazgovarati. Došla sam da bi izrazila upravo poštivanje prema životu koji na ovakav glup, bezobrazan način mladost naša propada. I jako mi je žao toga momka koji je pokušao nešto da učine za svoj život, a upravo u tom okrilju kao onaj film Ta divna splitska noć. Split je upravo to i to splitsko stanje uma da se više probudi. Otpor sustavu, definitivno. Znači ovo nema nikakve veze sa Filipom. Filip će biti procesuiran po pravosuđu i odluku suda, ima svog odvjetnika koji ga brani, a mi smo ovdje da ukažemo da država ne radi svoj posao. I institucije, policija i pravosuđe. Kako sami organizatori ističu, namjera im nije bila davati potporu onima koji su uzeli pravdu u svoje ruke, već ukazati na nepovjerenje te loše reakcije državnih službi. Ovo nije prosvjed, ovo je jedan mimohod gdje je sustav zakaza za trojicu dečki ubijenih i za Filipa. Znači njih četvorica zajedno su svi u sustavu zakaza. I tražimo promjene sustava. I nećemo odustati, ljudi nas podržavaju, 20.000 ljudi iza nas stoji, s tim da se ljudi danas nisu htjeli odazvati u Splitu, jer su žrtve u Splitu pale, ali ljudi će nam se odazvati u Zagrebu. Dio prosvjednika je iznio svoje zahtjeve, otvoreno tvrdeći gdje i kako ih nastoje ostvariti. Mi tražimo sigurne ulice, tražimo provedbu zakona, tražimo da se procesuirali oni koji prekrše zakon, a ne obratno. Ovo je naš sustav, policijsko-pravosudni progoni, čestite građane, poštene građane koji ništa nečasno nisu napravili. To je naprosto neodrživo, institucije se moraju transformirati, u te institucije moraju doći ljudi koji su časni, pošteni, koji provode zakone, koji cijene ovu zemlju, koji vole ovaj narod i vole ove ljude. Ovo sve do sad da institucije rade protiv interesa hrvatskog naroda i hrvatske države je neodrživo i oni to gore moraju znati. Iako izražavaju sućut obitelji i prijateljima ubijenih, ali i samog ubojice, cilj je prosvjeda ukazati na preveliki broj slučaja u recentnoj hrvatskoj povijesti u kojoj su obje strane, nažalost, žrtve. I dečki koji su isticani, i oni su žrtva sustava. Marijana Jerković. Tako je, svi su žrtva sustava i trebamo promjenu, nama treba promjena pravosuđa, a ne policije. A organizatori su najavili buduće aktivnosti koje uključuju i lobiranje na državni vrh. Idemo sad na premijera, idemo na našega novog predsjednika i nećemo odustati. Dio prosvjednika smo za kraj upitali, mislili hoće li ovim prosvjedom išta promijeniti. I nema nas. Otišli smo vanka. Jer mladi kažu, imam i ja dvoje mladi. Mladi kažu ne možemo ništa promijeniti, mi ćemo ići vanka. Eto. A ne bi to tako trebalo biti. Prije 30 godina smo oslobodili Split i otoke, a sada moramo ponovo deblokirati Hrvatsku, osloboditi od korupcije, od svega. Evo vidite koliko u meni gnjeva ima. Gdje god zapnete, svuda problem. Svuda kriminal, korupcija, veze, poznanstva, protekcija. Ovaj prosvjed, kao i mnogi drugi, pokazatelj su trenutne društvene klime i općeg raspoloženja među stanovništvom. Od broja prosvjednika, kao i cjelokupne civilno-društvene aktivnosti, možemo reći kako je apatija prihvatljiva terminologija za opisivanje trenutne situacije. No pitanje koje ostaje i poruka koju prosvjednici žele poslati je, hoće li jednom biti prekasno ako se i sami ili naši najmiliji nađu u situaciji sličnoj onoj prije 2 tjedna, kada je pukom srećom izbjegnuta i mnogo veća tragedija.
Splitsko sveučilište prije nekoliko dana objavilo natječaj za Erasmus Plus razmjenu za studente. U tekstu natječaja navele su se kategorije studenata, između ostalog i pripadnika LGBT populacije, koji su u nepovoljnom položaju i koji imaju pravo na dodatnih 200 eura stipendije. Na spomenuti tekst Erasmus natječaja reagirao je saborski zastupnik Hrvoje Zekanović. U nedavnom tekstu Erasmus Plus natječaja uvršten je dio u kojem se navode kategorije studenata koji su u nepovoljnom položaju i koji imaju pravo na dodatnih 200 eura stipendije. Među kategorijama, poput studenata humanističkih studija, romske manjine, onih starijih od 30 godina i sličnih, našli su se isto tako studenti pripadnici LGBT orijentacije. Slučaj je komentirao saborski zastupnik Hrvoje Zekanović. Ja ovdje moram reći da je ovaj natječaj rezultat upravo ove politike predsjednika vlade Andreja Plenkovića i njegove ministrice Blaženke Divjak. Dakle, ovdje se radi upravo o onoj interpretativnoj izjavi Istanbulske konvencije koja je tvrdila da nema rodne ideologije i da se ne nameće rodna ideologija. Isto ovako moglo bi se tražiti dodatno financiranje za ljude plave kose, crne kose, filateriste. Pošto se radi o gradu Splitu, moglo se dodatno financirati navijači Hajduka. Ja ne vidim zašto bi se ikoga nagradilo zato što ima određenu spolnu orijentaciju. No nedugo nakon objave izašao je drugi tekst natječaja. U kategoriji studenata u nepovoljnom položaju više nema onih LGBT organizacije. Moram naglasiti da nakon što je ovaj natječaj izašao, da je odmah i izmijenjen, da je izbačena ova stavka. Zapravo tek je to smiješno, to je zapravo isto ono što je radio gospodin Beljak stavljajući Twittere u kojem je bio govor mržnje kasnije brišući, ali smatram da za ovo neko mora odgovarati. Zekanović je istaknuo kako se proračunskim novcem ljude simulira da promijene seksualnu orijentaciju. Ovdje se direktno troši proračunski novac. Znači, ovo nije novac koji je pao s Marsa, ovo je novac sveučilišta u Splitu. Sveučilište u Splitu osnivač mu je, znači, država, odnosno direktno je pod ingerencijom Ministarstva obrazovanja, ministrice Divjak. Tako da i ovaj novac koji dolazi iz programa Erasmus je novac proračunskih obveznika države Hrvatske, nego će reći europski, da, ali smo mi dali taj novac Europi, pa ga kasnije opet distribuiramo u Hrvatskoj. Sa Splitskog sveučilišta su naglasili kako natječaj nije izmijenjen zbog pritiska desnice. Agencija za mobilnost i program Europske unije dostavila je sveučilištima uvjete natječaja za mobilnost studenata u svrhu studija u okviru programa Erasmus Plus u akademskoj godini 2020-2021. Sukladno našoj dosadašnjoj praksi, natječaj smo objavili na našoj web stranici, kao što smo i do sada objavljivali natječaje koje nam agencija dostavlja. Kada smo uočili nelogičnost uvjeta natječaja vezanih za studente LGBT orijentacije, taj smo uvjet i uklonili. I to upravo s ciljem transparentnosti i ravnopravnosti, upravo zbog realne mogućnosti i njihove stvarne diskriminacije i zlouporabe, jer tražena osobna izjava kao dokazna dokumentacija može doista imati sasvim druge motive, a ne one koje su vjerojatno autori dokumenta imali u vidu kreirajući njegov sadržaj. Pri tom mislim na nacionalni plan za unapređenje socijalne dimenzije visokog obrazovanja u Republici Hrvatskoj. I u osnovi ove odluke sveučilišta u Splitu je zapravo ravnopravnost, a ne povlaštenost naših studenata. U međuvremenu Ured za međunarodnu suradnju sveučilišta u Splitu organizirao je Erasmus Plus Info dan za sve studente zainteresirane za studentsku mobilnost. Predstavljene su sve mogućnosti mobilnosti u programskim i partnerskim zemljama. Studenti su zainteresirani za mobilnost, za širenje znanja, sklapanje novih prijateljstava te poznavanje novih kultura. To dokazuje odaziv studenata na infodanu koji je organizirao Ured za međunarodnu suradnju sveučilišta u Splitu. Na informativnom danu predstavljene su sve mogućnosti mobilnosti u svrhu Erasmus Plus studija i stručne prakse u programskim i partnerskim zemljama te upute za uspješnu prijavu. Natječaj za Erasmus studijski boravak u novoj akademskoj godini, ali u tijeku su nam i mnogi drugi natječaji, tako da smo zapravo početak ovog natječaja iskoristili za promovirati još i druge aktivnosti koje imamo i provodimo kroz Erasmus Plus kao stručnu praksu.
suradnju s partnerskim zemljama i novu aktivnost europskih sveučilišta gdje sudjelujemo od prošle godine. Imamo, istaknula bih europska sveučilišta, znači European University of the Seas, naš savez koji je jedan od prvih 17 saveza na razini Europe. Lani je znači bio taj natječaj za European Universities i mi smo u prvoj toj, tom prvom krugu dobili. Tako da sad smo započeli već davno sa provedbom projekta. O traženim sveučilištima i zemljama Ćosić dodaje. U savezu su sveučilišta iz Španjolske, znači sveučilište u Kadizu, iz Francuske sveučilište u Brestu, iz Njemačke sveučilište u Kilu i iz Malte sveučilište u Malti. Također i sveučilište u Gdansku u Poljskoj. Mi smo kao 6. član u tom, tako da potpisan je sporazum između svih 6 sveučilišta. Jedina prepreka u samom početku prijave bude dokumentacija, no i to, kako ističu studenti, moguće je riješiti u najkraćem mogućem roku. Pa svi se zapravo boje papirologije, boje se koliko će to biti teško prikupiti te papire, jer kad vi vidite popis dokumenata, to se zaista čini da je nešto teško. Međutim, samo treba sjesti, proučiti dokumente. Iskustva studenata su uglavnom pozitivna, te se najčešće i više puta koristi mogućnost mobilnosti. Bila sam u toj organizaciji ESN u Splitu već zadnje 2-3 godine i vidjela sam kako to sve funkcionira. Svidjelo mi se, željela sam ja otići u drugu državu, studirati i zazvati se da vidim kako je to. I onda sam odlučila se prijaviti i... Bilo mi je odlično. Pa donijelo mi je dosta različitog znanja jer druge institucije drugačije i drže, ja moram reći, nastavu i predavanja su na engleskom, tako da je bio izazov na engleskom učiti, odgovarati, pisati ispite, ali ništa to nije bila velika prepreka što se bar mene tiče i profesori su stvarno izlazili svi u susret, tako da nije mi stvarno ništa predstavljalo neki veliki problem. U svakom slučaju, nova iskustva u studentskim danima lijepa su uspomena te vrijedna priprema za život. Nakon tematske sjednice o Marjanu ovoga tjedna, zaključak gradskih vijećnika je kako zaključka nema. Stoga pitanje upravljanja Marjanom, sječe borova te potkornjaka i dalje ostaje visjeti u zraku. Godinu dana od proglašenja izvanrednog stanja na Marjanu, što je dovelo do osnivanja kriznog stožera te stvaranja moralne panike u javnosti, situacija do današnjih dana i dalje ostaje nepromijenjena. Zbog toga je ovog tjedna sazvana posebna sjednica grada Splita o Marjanu, gdje nakon višesatne rasprave konsenzus nije postignut. Što to znači za budućnost Park šume, otkrio nam je ravnatelj Damir Grupšić. Sjednica kao i svaka druga bila je tematska, sukobili smo se s mišljenjima, argumentima i pričom. I utvrđeno je da su svi vijećnici primili na znanje, dakle, sve ono o čemu se tu razgovaralo, a tema je bila, dakle, Marjan. Ima li kakvih zaključaka konkretnih? Pa moglo se vidi ko je pratio, svi smo mi, kažem, iznijeli svoje impresije, a nadam se na temelju argumenata iza kojih stojimo. Dakle, ono što sam i tada rekao na sjednici, bitna je odgovornost, znači ne treba se niko naći prozvanin ili se ljutiti ili nešto da se utvrdi odgovornost za ovo što je definitivno utvrđeno. Dakle, inspektorat je utvrdio da ne javna ustanova, nego državni inspektorat na čelu sa gospodinom glavnim inspektorom Mikulićem, da se radi ovdje da ima elemenata za pustošenje šuma. Jedan od najvećih zaljubljenika u Marjan, te bivši član povjerenstva za Marjan, Joško Kalilić, iznosi svoje viđenje situacije. Navodi kako je potreban novi plan upravljanja našom zelenom površinom. To je bilo čisto jedno političko prepucavanje. Stranke se svađaju oko Marjana da bi svak dobio neke bodove na svoj način. A bilo bi najbolje da svaka stranka organizira volontersku akciju svake subote od 10 do podne, s time bi puno više pomogli Marjanu. Jer dok se javna ustanova Marjane preustroji i bude učinkovitija u uređivanju i čišćenju Marjana, dotle volonteri bi morali pomoći Marjanu da se što prije očisti u redu i da funkcionira kao prava park šuma. Iz javne ustanove smatraju kako će se rezultati državne inspekcije pokazati ključnim u rješavanju ovog pravnog ćorsokaka. Do tada neriješeni pravno-imovinski odnosi, neslaganje nadležnih institucija i ogranaka vlasti, kamen su spoticanja u rješavanju gorućih problema na Marjanu. Restrukturiranje u ovom trenutku mi sami koji upravljamo ovome ponudili smo novu sistematizaciju, sagledali smo
ne kao Hrvatski šumarski institut restrukturiranja sukladno zakonu o šumama. Mi prvenstveno poslujemo prema zakonu o zaštiti prirode i na temelju toga nisu samo šume one koje su bitne, nego bitna je i zaštita požara, bitna je i nadzor, bitno je promicanje, bitna je zaštita općenito ovoga područja. Tako da sukladno zaštiti prirode i njegovom zakonu mi smo u proceduri donošenja sada i plana upravljanja koji će definirati točno da li naša sistematizacija koja je sada i pravilnik o radu koji je na dijelu koji je važeći akt, je li u redu ili treba napraviti neke promjene. A kako bi Marijan u budućnosti trebao biti uređen, Joško Kalelić navodi. Zato sam ja i u tom preustrojstvu, prijedlozima o preustrojstvu javne ustanove Marijan predložio da više ljudi bude na terenu. Dakle, da ima terenski rad, a ne da stoji na rampama u onim kućicama, to nema nikakvog efekta, nego da vozila koja imaju pravo prolaznosti do Marijana, da imaju karticu s kojom otvaraju rampu jel, kad im zatreba. A svi ovi drugi ljudi da rade na terenu, podijelio sam Marijan na 40 zona, svaka zona ima svog voditelja koji radi pod stručnim nadzorom inženjera šumarstva, licenciranoga, i a volonteri da im pomažu da bi što uspješnije i brže uređivali Marijan, jer to građani ovoga grada i očekuju. Očito je kako pitanje nadležnosti koncesije onemogućava rješavanje problema na Marijanu. Zajednička strategija svih uključenih aktera jedino je rješenje za koje nam se čini kako neće biti ubrzo na vidiku. Znači i dalje odluka o osnivanju javne ustanove iz 2005. statut i svi akti koji su tu kažu da se javna ustanova bavi upravljanjem, zaštitom i promicanjem ovog zaštićenog područja. Ako može samo za kraj situacija sa potkornjakom, to onako uvijek nekako gledatelje zanima. Potkornjak je što se tiče njega sad je trenutno u hibernaciji, duže vrijeme, već noći su hladnije od 13 stupnjeva i tada on ulazi u hibernaciju. Trebam još služben dokument koji mi dužan dostaviti je Hrvatski šumarski institut u kojem ćemo točno saznati progresiju i neke nove smjernice vezano uz borbu protiv potkornjaka. A ravnatelja smo i upitali je li prihvatio ostavku do sadašnjeg te jedinog šumara Ivana Ljubića. Gospodin Ljubić je trenutno u proceduri otkaznog roka, njegov ugovor prestaje dakle 15.2. Gledajte, ja sam stanovišta da bolje da je tako pošteno da ide nego da polovično radi svoj posao. Početak nove godine za naš Marijan nije donio nikakve bitne promjene, zbog čega je budućnost ove park šume i dalje pod upitnikom. Tko će i na koji način adekvatno sanirati ovu situaciju i dalje se ne zna. Do tada pitanje Marijana ostaje zagonetka, a svaka analiza kompleksnosti ove situacije čini se kao otvaranje Pandorine kutije za koju jednostavnog lijeka nema. Nacionalni park Krka slavi svoj 35. rođendan, a tom prilikom časti svoje posjetitelje i sve ostale ljubitelje prirode da od 24. siječnja do 26. siječnja besplatno posjete park. Nacionalni park Krka danas slavi svoj 35. rođendan. U povodu rođendana javna ustanova Nacionalni park Krka daruje posjetitelje i zaljubljenike u prirodu besplatnim ulazom u park tijekom 3 dana od petka 24. siječnja do nedjelje 26. siječnja. Ovom prigodom pozivamo sve gledatelje da nam se pridruže u Nacionalnom parku Krka kako bismo zajedno u prirodi proslavili naš 35. rođendan. U Sinju u galeriji Sikirica pred brojnim posjetiteljima otvorena je izložba Dijalog, u okviru koje je publika imala priliku vidjeti neke od najboljih radova suvremenog njemačkog autora Franza Hugera. Radove ovog umjetnika moguće je posjetiti do 6. veljače, a potom će se posta promijeniti te će do 20. veljače u galeriji biti izloženi radovi Dietera Kornelsa. Pred brojnom publikom sinoć je u galeriji Sikirica otvorena izložba Dijalog, koja će se u mjesec dana imati 2 postave. Ovom izložbom Sinjani, ali i svi posjetitelji, imat će prilike upoznati se i vidjeti radove dvojice suvremenih njemačkih umjetnika, Antona Hogera i Dietera Kornelsa, čija se djela nalaze u kolekciji Henrya Staga, ljubitelja umjetnosti i pasioniranog kolekcionara, a procijenjene su na 4 miliona eura. Budući da autori njeguju sasvim različite umjetničke izričaje, izložba je podijeljena u 2 dijela, pa će posjetitelji do 6. veljače imati priliku vidjeti djela Antona Hogera,
a od 7. do 20. veljače izložit će se radovi Vitera Cornelsa. Uz gradonačelnicu Kristinu Križanac, koja je i službeno otvorila ovu vrijednu izložbu, otvaranju je nazočio i dožupan Luka Brčić. Sam voditelj programa Vitomir Perić uz pozdrav nazočnima pročitao je i priopćenje glasnogovornika veleposlanstva Savezne Republike Njemačke, Bruna Bobana, u kojem je izražena puna podrška veleposlanstva ovakvim oblicima suradnje i kulturne razmjene. Na važnost kulture i umjetnosti za zdrav i kvalitetan život našeg grada u svom pozdravnom govoru je skrenula Dragana Modrić, voditeljica galerije Sikirica, koja je pritom kazala kako bez podrške i kritike naših sugrađana ništa ne bi imalo smisla. Evo što nam je još rekla. Pa sa dvije doista važne i vrijedne izložbe, zahvaljujući suradnji sa Harry Stagom, koji zastupa ova dva velika umjetnika, naime riječ je o Franz Krugeru i o Dieter Cornelsu, čija smo dijela uspjeli u stvari dobiti da ih prikažemo ovdje u Sinju. Naime, ideja je kulturne suradnje između Hrvatske i Njemačke. Tako da je ideja u stvari da se putem kulture povežu ne samo ove dvije zemlje, nego i veći centri sa manjim sredinama, tako da na neki način i mi u manjim sredinama možemo pratiti te suvremene umjetničke tokove. U Splitskoj galeriji umjetnina predstavljena je monografija Dumanić Ostavština, posvećena svestranom umjetniku Zlatanu Dumaniću. Riječ je o pomorcu po matičnom zanimanju i atipičnom autodidaktu. Promocija monografije Dumanić Ostavština posvećene umjetniku Zlatanu Dumaniću održana je u Galeriji umjetnina u Splitu. Ovaj svestrani umjetnik koji nas je napustio 2017. više od 20 godina proveo na moru kao kadet, časnik i zapovjednik brodova različitih domaćih i svjetskih kompanija. Zlatan Dumanić je bio i umjetnik i kapetan i on je zapravo jedan od onih bujnih stvaratelja koji nadilaze sve podjele koje su uobičajene u svijetu umjetnosti pa i u svijetu oceanske plovidbe. On je upravo sa svojim likom i djelom svjedočio koliko je važna ta osobna sloboda da čovjek slijedi ono što je njegova vokacija, pa makar se ona i tijekom života promijenila. On je jedan od svjetionika splitske umjetničke scene, suvremene umjetnosti i na svojim plećima je podnio sve ono dobro i sve ono loše što ta scena nosi zapravo. Prisutan je, evo, 2020. prva samostalna bila 70. znači 50 godina, umro prije 2 godine. Cilj same monografije je kategorizacija ostavštine koja je na sreću uglavnom sačuvana. Cilj ove monografije je najprije da se sve ono što prethodi zapravo radu jedne takve obimne publikacije, a to je kategorizacija njegove ostavštine. Mi smo ovdje imali sa Dumanićem sreću da je njegova ostavština uglavnom sačuvana i to zahvaljujući Marku Marinu, njegovom prijatelju. Kontakt sa samim umjetnikom Kustosice Perojević nešto je drugačiji od ostatka struke. Ja sam znači kustosica pri Galeriji umjetnina koja je dobila zaduženje 2017. godine da zapravo uđem u stan netom preminulog umjetnika i da na impuls zapravo sina pokušamo popisati sve što se nalazi u stanu. Znači, tako je počela moja funkcija što se tiče samoga Zlatana Dumanića. Do toga trenutka zapravo o Zlatanu sam znala onoliko koliko mi je pružala literatura na fakultetu i naravno, s obzirom da je ovo ipak mali grad, svi se vrtimo u istim krugovima, gospodin Dumanić je bio neko kojeg sam često viđala po samoj ulici. Tako. Dumanić je bio i velik pustolov, a zanimljivu anegdotu iz njegovog života s nama je rado podijelio njegov sin. Ali ima jednu zanimljivu priču, kad mi je priča sa, kad je bio na brodu, ono, kad je bio kapetan, on ima jedne svoje pračke, ono, i on je te pračke skupljao od šamana, odnosno od ovih vođa plemena, ono, i on bi sišao s broda, ušao bi sa nekim došljakom, sa domaćim stanovništvom i otišao bi neko lokalno pleme, ono. I tu bi ostao, ono, jedan, dva dana i dobio bi za uzvrat poklon jednu pračku, ono.
koja je bila jako vrijedna mistično, i on je uvijek to govorio da je to od pravih dnevnih drevnih plemena. Zlatana Dumanića bez sumnje pamtit ćemo kao umjetnika koji je granicu između umjetnosti i života postavio krajnje labavo. Jedan od razloga je taj da profesionalni umjetnik nikada nije ni bio. Radnu je službu proveo kao kapetan velikih prekooceanskih brodova. Preuzimao je odgovornost za brod, teret i sudbine ljudi. O umjetnost je stvarao usput, kao što usput hoda ili diše. Rukometni klubovi Solin i Ribola Kaštela u sada već tradicionalnoj prijateljskoj utakmici odmjerili su svoje snage. U nastavku vam donosimo djelić atmosfere s utakmice. U dvorani Sokolana u Kaštelsu Čurcu održana je već tradicijski prijateljska utakmica između rukometnog kluba Solin i rukometnog kluba Ribola Kaštela. Obe ekipe su u napornim treninzima i pripremama za predstojeće prvenstvo koje počinje u veljači ove godine. Pripreme su na pola za sad, pola odrađenog posla. Prvi dio je bio više fizika, trčanje, teretana i te stvari. Sada ćemo preći na balun, na loptu. Nakon toga, iza ove utakmice, idemo na Umetković, odigra još jednu pripremnu utakmicu. Sljedeći tjedan nas čeka ritam pripremi utakmica srijeda, subota, sve do prvenstva. Imamo tu, jedan dio je studenata, jedan dio radnika, tako da ne mogu baš svaki dan po dva puta trenira, nekad dođu ujutro, možda jedan do dva puta ujutro, na večer moraju biti svi. Dugo godina smo bili u Premier Lizi, mislim da je bilo 6 ili 7 godina i svake godine je ambicija da se vratimo, nekad to ide, nekad smo na dobrom putu, nekad nismo, ali sve sam uvijek je cilj isti da se vratimo u Premier Ligu i da nastavimo igrati u najjačoj Lizi Hrvatske. To je sad već koneka tradicija. Gledajte, mi smo tu prvi susjedi i u principu uvijek nekako se desi da otvaramo sa Kaštelima slijed tih pripremnih utakmica. Sad se nalazimo jedni, drugi, trećem tjednu ovih priprema za nastavak drugog dijela prvenstva u kojem mi oni imamo onako malo različite ambicije i vidjet ćemo šta će donijeti ta prva utakmica. Rukometni klub Ribola Kaštela ne nastupa u prvoj postavi zbog određenih ozljeda igrača, te trener u vodstvu sa istaknutim kapetanom kreira odgovarajuće strategije i formacije kako bi osigurali što veću prednost i dominaciju na terenu. Cijeli prvi dio igramo bez dva najbolja igrača, Milasa i Krokara. Povremeno bi ulazili u sastav, budući da su ozlijeđeni, malo rame, malo koljeno, malo stopalo, stalo je nešto bilo njima dvojici, a oni su nam kostur ekipe, u biti dva najbitnije igrača bez kojih ne možemo ništa čin. Oni budu u sastavu, mi zaredamo sa 3 pobjede, je li jedan se ozlijedi, odmah je dolazi poraz. Nakon nekog vremena sam malo steka neku formu, nisam ozlijeđen. Prvi dio sam bio ozlijeđen, imao sam rupturu lista i tako da sad je u redu. I ništa, nadam se da će to tako ostati, ali većinom je to problem u sportu. Ako se igrači ozlijede, automatski tim pada i to onda nije to. Kroz povijest nastupali su u Dalmatinskoj rukometnoj ligi, Prvoj hrvatskoj rukometnoj ligi, Jedinstvenoj rukometnoj ligi, Prvoj B rukometnoj ligi, Drugoj hrvatskoj rukometnoj ligi, Jug i danas u najvećem rangu hrvatskog rukometa u Premier ligi. U klubu su ponosni na vrlo plodonosan rad klubske škole rukometa. Kadeti ovog kluba se od 1998. na 99. redovno natječu u prvenstvu Prve hrvatske kadetske lige u kojoj postižu odlične rezultate, dok mlađi uzrasti također postižu odlične rezultate na regionalnoj državnoj razini. Klub je osnovan 58. godine pod imenom Jugovinil, kasnije preuzeo ime rukometni klub Adria Chem. A kasnije u Hrvatskoj, novijoj hrvatskoj povijesti je mijenja imena ovisno o sponzorima. Najprije smo bili rukometni klub Kaštela, pa rukometni klub Marina Kaštela, pa sad imamo novog sponzora i zovemo se rukometni klub Ribola Kaštela. Uvijek je malo novaca, ali zadovoljni smo, pogotovo sa gradom Kaštela. Inače oni financiraju sport dosta dobro, znači poklapamo se sa onim što imamo, ne ostvarujemo gubitke, stabilni smo financijski, imamo dobroga sponzora Ribolu Kaštela, imamo zračnu luku,
i nekoliko malih donatora, uglavnom najviše nam pomogne grad kroz zajednicu športskih udruga Kaštel. Hrvatska je rukometna velesila i kako na globalnoj razini pruža spektakularne utakmice, tako i na domaćoj sceni potencijalno stvara nove sportske adute koji svojim radom, ambicijom i disciplinom pretendiraju atraktivne rezultate. Pogledajmo kratki pregled današnjih vijesti. Mali odaziv ljudi na mirnom mimohodu, pravda za sve, otpor sustavu. Tko je odgovoran za trenutno stanje na Marjanu, simbolu grada Splita? U Sinjskoj galeriji Sikirica otvorena izložba vrijedna čak 4 milijuna eura. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Srdačan pozdrav!